Assalamu alaikum i svako dobro svim gledalcima IML televizije. Ja sam Denis Bjedanović, predstavnik Bošnjačke nacionalne manjine za grad Crikvenicu. Zadnji put smo se čuli prije točno 7 dana, a ovim putem javljam vam se sa najnovijim izvješćem vezanim za koronavirus u Republici Hrvatskoj, ali i u mojoj lokalnoj zajednici. Iako je struka očekivala eksponencijalni rast broja zaraženih koronavirusom, rast broja zaraženih nastavio se u linearnom kontinuitetu, pa je tako do sada u Republici Hrvatskoj testirano 10.800 ljudi, od čega je njih 1.182 zaraženi sa koronavirusom, 129 ljudi je uspješno izliječenih. Nažalost, u Republici Hrvatskoj je zabilježeno i 15 smrtnih slučajeva koji se pripisuju izravno koronavirusu. Kada govorimo o pacijentima koji su na respiratornom liječenju, njih je dakle u Republici Hrvatskoj trenutačno 39. Kada govorimo o žarištima epidemije u Republici Hrvatskoj, kako valja izdvojiti grad Zagreb i Zagrebačku županiju, kao i Istarsku, Splitsku, Dubrovačku, dok su druge županije u blagom porastu sa brojem zaraženih. Vlada Republike Hrvatske je organizirala poseban vladin zrakoplov za povratak naših studenata koji su bili na razmjeni u nekima od evropskih zemalja. Prvenstveno tu govorimo o Španjolskoj, Portugalu, Italiji i Švedskoj. Njihov povratak će također biti organiziran i brodskom linijom iz Ancone, koji trebaju pristati u gradu Zadru, dok je ostali dio studenata, njihov povratak je predviđen ovoga organizirano putem autobusa. Dosadašnji tijek prolaska iz grada u grad, općine u općinu, odnosno iz lokalne zajednice u drugu lokalnu zajednicu, bio je omogućen papirnatim e-propusnicama koje službeno još vrijede do sutra. Dakle, svi oni koji će imati potrebu za daljom komunikacijom, nebitno da li zbog posla ili zdravstvenih razloga, morat će pristupiti sustavu e-građanin i tim putem zatražiti izdavanje nove e-propusnice koja će u odnosu na prethodnu vrijediti 14 dana. Kada govorim o mojoj lokalnoj zajednici, stanje je dosta stabilno. Već sam ranije napomenuo da je grad preventivno djelovao u nabavci zaštitnih maski koje su podijeljene cjelokupno stanovništvo grada Crikvenice. Jedan dio pošiljke je već uručen stanovništvu, dok se drugi dio očekuje tijekom naredne sedmice. Već sam u ranijem javljanju od prošle sedmice napomenuo da je stanje u trgovinama, odnosno trgovačkim lancima, dosta stabilno i nema potrebe, dakle, za stvaranjem nikakve panike pri kupnji i opskrbi. Škola i vrtići su do daljeg odgođeni, kao što sam to već spomenuo u prvom javljanju. Nastava se i dalje odvija, znači, putem interneta i televizijskih kanala. Evo, to bi bilo to uz nekoliko ovih prilipih kadrova sa Jadrana. Ona standardna poruka: svako dobro domovine, svako dobro Bosnu i Hercegovinu.